Kako je ova kruna pametna, od kad je stavila naočar i ja joj se obraćam sa vi. 12. dana od Božića, danas 18. dana. Aleksandra, da uzmeš i ti naočare, kupila je na Buvljaku naočari. Koštaju 500 dinara. Ovo je klasa. Sa okvirom. Nego sam je kupila, a jedna drška je bila polomljena, pa su bile još na popustu. Znači je 500 dinara. Čekaj, ti imaš obe drške? Imam, ali naknadno sam ovu zalepila. U svakom slučaju, dobro je u Srbiji od 12. dana, od Božića danas, 18. januara, Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave Krstovdan. Upravo će to biti naša glavna tema. Današnji dan obeležava krštenje Isusa Hrista u reci Jordan, gde ga je krstio Jovan Krstitelj. Mnoge porodice današnji praznik slave kao krsnu slavu, pa im želimo da je proslave u krugu porodice i sa ljudima koje vole. Današnji dan, inače, je dan strogog posta, pa ukoliko ste planirali da postite, a možda to zaboravite ujutru, što se meni često desi, da bunovno popijem kafu sa mlekom. Evo, ja vas podsjećam. Inače, kažu da greh iz usta izlazi, ali na usta ne ulazi, pa sad kako se uzme. U svakom slučaju, sa nama ovoga jutra, gospođa Ljilja Keković, Portal 24.7. Dobro jutro i dobrodošli. Niste ovu temu očekivali? Nisam. Ali dobro, evo. Imali smo neki uvod kad smo ulazili, pa možemo da nastavimo. Do kraja, nisi je ko znao čemu ćemo pričati. Dobro jutro i dobrodošli. Sad, Ljiljo, jesu li naši kriminalci pobožni? Ja čujem da ove najgore zveri da su pobožne, da poste, da obeležavaju svako crveno slovo. Verovatno, zato što im je dozvoljen otkup greha. To je... Što su više zločina napravili, pa dobro, nijedan svetac nije postao neko ko nije bio grešnik ili svetica, to su obično grešnice i tako. Svi smo mi grešni. A mislite da kad se vraćaju možda iz provoda tako malo pripiti ili iz nekih zločina, da ono kad stanu na semafor pa vide hram Svetog Save da se prekrste? Pa verovatno. Da li im to nešto znači? Da ipak izbalansiraju? Dobro, verovatno svi sujeverni. To je valjda velika... Čekaj, oni obično nisu ni svesni toga šta rade. Ja sjećam nezaboravne scene. Jedno vreme, mlada kruna se nije ni rodila. Po Beogradu je harao famozni voja Amerikanac. Ubio 19 ljudi. Nešto je ubio po nalogu policije, a onda za svoj ćef. I vozi ga jedan simpatičan momak koji se proslavio po tome što je svojevremeno na Terazijama naplaćivo Crnogorcima ulaz u Beograd. I niko nije mogao da uđe da sedne. Svima koji su balkanskom stizali iz Crne Gore. Da, ko stiže balkanskom, čovjek naplati ulaznicu. Samo je Jevrić išao lominom i nije plaćao. Da, on je 3 godine putovao do centra. Ali i vozi ga on, posle raznih ubistava, vozi ga po Beogradu. Svuda, onda idu do Lipovačkih šuma, pa se vraćaju. I kaže, ko ubija ove ljude po Beru? Šta se ovo dešava? A ovaj čovjek mu kaže, pa ti vojo. On ništa ne govori. On idu dalje. Šta je u njihovim glavama kad prave ovakva zverstva? Evo, ti si sad i bila na suđenjima. Dobro, oni vjerovatno sebe uvede da imaju neki viši cilj. Ne, da za državu. Za državu, za sebe, za dobro, da su oni... Da su ovi đubreta, da ih je treba ubiti. Da su oni avangarda. Vjerovatno uvede sebe, a pritom su... Da oni šire pravdu. Vjerovatno sujeverni. To je opšte poznato da su ljudi iz sveta kriminala užasno sujeverni i onda spajaju te dve. Krštavaju decu, slave slavu. Evo ti, Sveto, dugo si advokat iz razne generacije si upoznao. Sve su to na izgled dobri hrišćani, pravoslavci, svetosavci, a iza njih su toliko zločina. Ja za 42 godine advokature isključivo sam radio krivične predmete, najjače, mislim, zverska ubistva. Otac ubio sina, brat brata i tako dalje, i tako dalje. Evo sad ovo što bi izabranio. Retko sam branio kad muž ubije ženu, jer to je lako ubistvo, onda to nije interesantno ni braniti. To se lako odbrani. A kad žena ubije muža, to je već... Da, da. To je teško ubistvo, razumete, da. Kako? Nisam razumeo, ajde sad evo... Kažem, kad muž ubije ženu, to nije tako teško ubistvo. Nije to tako teško braniti. Čekaj, to se lakše brani nego ako žena ubije muža. Zašto? Ima milion motiva zašto je on ju ubio. Razumete? Primjera radi. A samo jedan kad njega žena ubije, ja? Samo jedan. Jeste. Ne, ja to uopšte malo karikiram. Dobro, ali viš šta je iskustvo, ovo nikad ne bi ljeo ti ja shvatio. Ja sam mislila da je kontra. Ima tu mnogo istine. Ali, mislim, šta je to čudna stvar? Mnoge kriminalce sam ja vozio sa svojim kolima. Da? Što da ih neko ne vidi, da ih ne primeti, da ih ne uvati murija, kako to oni kažu i tako dalje. Ali ja tu ne činim krivično delo, ja sam advokat. A čekaj, ti nisi saučesnik. Ne, advokat ima pravo to da radi i advokat nije dužan da kaže ništa o kriminalcu. Čekaj, ako bi tebe pozvali u policiju, jer ti nije duža da kažem? Ne, nisam ja duža. Ništa da kažem šta sam s njim razgovarao, razumete? Ne policiji, nego ni sudu. I prolazili smo često pored crkve, recimo na Bežaniji, Bežanskoj. Ma nema ni jedan... Da se nije prekrstio. Da se nije krstio kad prolazimo pored crkve. U Dušanovoj ulici, u Dušanovoj... Aleksandra Nevskog. I Aleksandra Nevskog, jeste. Sve se krste se, razumete? Stvarno su, što kaže Ljilja, upravo je tu sujeverni su, da su oni to, oni misle da je to njihova posljednja nada, posljednja šansa, da će im Bog pomoći. I kada vam nešto govore, a lažu vas, oni kažu slobode mi. A bili pre toga 10 godina u zatvoru. Čekaj, Boga mi je manja zakletva nego sloboda. To je najveća sloboda. Najveća zakletva, jeste. To je pitanje časa. A kad kažu slobode, onda najviše lažu. Ali u svakom slučaju rade kardio, beže od robije i to im je... Ja i vi bi bežali od robije. Ali evo sad kad ste pomenuli to koliko je, da li je teže, da li se teže u krivičnom zakoniku, u krivičnom pravu tretira kada žena ubije muža ili kada muž ubije ženu. Da li imate neki komentar na nestanak državljanke Srbije? Beograđanke, Ana Volš, sumnja se da je nju... Evo, vidi, sad muž je i optužen. Zvanično je optužen. Telo nije pronađeno, ali postoje neki dokazi koje... Izgleda da su istražitelji pronašli nešto, na osnovu toga su juče i... Pronašli su u njihovoj porodičnoj kući nož sa tragovima krvi. Verovatno DNK njegov. Verovatno je, da. U blizini kuće majke, odnosno svekrve joj, su pronašli neke kese sa đubretom, tepih, umrljen krvlju i sad već... Ali ja mislim da danas će on biti izveden pred sud ponovo. On je optužen juče i mislim da su nađeni i delovi tela. On je uhapšen da je opstruirao istragu. Opstruirao istragu, ali mislim da su međuvremeno istražitelji našli njeno telo i da je na osnovu toga juče i podignuta optužnica, on će danas biti izveden na saslušanje. Kako tebi sve to ovaj slučaj? Ovo je slučaj iz visokog društva. Isto traže motiv. Ne, priča o njoj je kao priča o pepeljugi. Ona je bila kućna pomoćnica, čistačica kod nje u kući, videla otac milioner, on milioner i njen život je izgledao kao bajka. Međutim, evo mi vidimo da skoro pre 10 godina je ona njega prijavila policiji da hoće da je ubije. Ali je poslije povukao. Pokušao da ubije. I ona je povukao. To i nastavio da živi. Pasti, ja sam pre 7 dana, tačno, s ovog istog mesta, u ovom istom studiju, na ovom istom nastalu sam sedao, samo što ti nisi vodio emisiju. Ove pametnice su vodili. Jeste, bio je četvrtak. Moji sagovornici su isključili svaku mogućnost. To je bilo Brsnik, poznavao sa krivičnog prava. Recimo, Lopušna Marko je bio gost isto, sa mnom. On je isključao mogućnost da je ona ubijena, pogotovo da je ubija. Ja sam tvrdio i sad isključivo da je on ubica ili saizvršioc zajedno sa majkom i eventualno još jednim čovekom. I napravio sam tu jednu paralelu sa ubistvom pevačice Marjanovića. Po meni je to apsolutno ista stvar. Razumete? Ista stvar. I nju je ubio muž, pomagali su mu izdašno i majka i brat, razumete? Ali majka i otac nisu živi. Zorana Marjanović. Nisu sad. Ali su bili živi. Nisu živi kad se desilo ubistvo. A čekaj, njih niko nije ni saslušao, oni su imali pravo... Očekaj, ti si advokat. Oni su imali pravo... Da ćute i čutala su. I da ga brane. Čak, ali su oni ga branili. Čak u jednom času kad je podignuta optužnica protiv Zorana Marjanovića, otac je koji je već bio na samrti, bio spreman da on prizna krivicu, da preuzme krivicu na sebe. Da, nije to tada moglo, nije bilo procesnih pretpostavki, međutim, paste, osnovno pravilo. Meni kogod se branio, iskustvo je velika stvar, to nigde u knjigama ne piše. Kogod mi se branio s ćutanjem, on je lagao. Ali dobro, i to je dozvoljeno. Svi optuženi imaju pravo da se brane. A dozvoljeno i da laže i da priča šta god. Samo za okrivljeno, jeste. Ali je to najgora vrsta odbrane, po meni. To sudija memoriše u svojoj glavi i za sudiju je on kriv i sad sudija samo slaže dokaze da vidi formalno pravno, da nađe zašto će ga osuditi. Oni kažu sudije, recimo u zatvoru, pritvoru, istražnom, ćuti, a hoće da se ukine pritvor. Kaže sudija, nek ćuti. Kaže, bit će u pritvoru sve dok ćuti. Kad bude hteo da progovori, to kaže, ne zna nešto sudija, normalno, ne smije on to da napiše. Kad bude hteo da progovori, možemo da razgovaramo o ukidanju pritvora. Nek ćuti, kaže. Razumete? Ali Ljiljo, evo vidimo i ovaj slučaj Ane Volš, slučaj Jelene Marjanović. Ovakva misteriozna ubistva više vezuju pažnju javnosti nego najviši kriminal, gde su desetine ubijenih. Dobro, dešava se da jedan slučaj ispliva na površinu i da zaokupi... Jer ljudi, ovo više interesuje nego Velja Nevolja, Miljković. Ali neki dan je bio u, ne znam u kom američkom mediju, objavljen odličan tekst zašto je ubistvo Ane Volš u Americi izazvalo toliko pažnju javnosti, pa su napravili celu analizu i zaključili da je to iz dva razloga. Prvo, zato što je belerase. Drugo, zato što je iz bogatog društva. Jer evo, na primjer, juče je negdje isto u Americi, da li u Kaliforniji, ili gdje je ubijeno 6 ljudi u mafijaškom obračunu. Ubijena je maloljetna devojka sa bebom u naručju, njena baba, prababa, to je neki obračun kartela i to, mislim, to se u Americi svaki dan dešava i to apsolutno prođe samo kao vest. Dakle, vrlo je zanimljivo, upravo ovo što je Marić rekao, priča o modernoj pepeljugi. Dakle, ona je došla iz Srbije kao student, počela je da radi, ne znam, razmjenu studenta po kućama, po restoranima, došla je do tog visokog društva, veoma se trudila i na svom profesionalnom planu i sad je to... I kad je napravila karijeru, ona je htjela da pobegne iz te bajke koja ne znamo šta je. Da li je htjela da pobegne, i svi kažu da je bila jako posvećena i poslu, i porodici, i svojoj deci. Ali to je sad javno zanima, na neki način se sladi time šta se desilo. Dakle, kako jedno... To je klasično herstvo po meni u slučaju Ane Volš. Dakle, sad svi volimo da vidimo šta se desilo u tom svetu bogatom u kom je ona živjela. Evo, mislim da je Telegraf poslao svog novinara u Boston i njihov reporter je napravio intervju sa konobarom koji je bio faktički privatni konobar Brajana Volša dugo godina. Dakle, oni su svake nedelje imali privatne ručkove u restoranu sa prijateljima, sa poslovnim partnerima. Dakle, i sad svi želimo da vidimo šta se dešavalo. Ono, neka bogati plaću, neka bogati trpe, neka... Da se život iz bajke pretvori u tragediju. Zaključci su, eto, bolje bi bilo da sudala u Srbiji, ne bi joj se ovo desilo. To su uglavnom komentari na objavljene tekste. I sad, to antiamerikanizam, evo, kako su poremećeni bogati Amerikanci i da je normalno što su protiv Srbije. Odmah se pravi neka politika. Dobro, pravi se politika, mislim, treba ući u istoriju celog slučaja. Brajan Volš se do 2009. godine lečio na klinici, dakle, onda je godinama bio hospitalizovan u duševnoj bolnici. Njegov psihijatar je rekao da je on sociopatska ličnost. On se oglasio pre nekoliko dana njegov... Ali interesantno je da je njena majka u Beogradu prvo branila zeta, pa je onda tek na kraju rekao da je ćerka bila u strahu da će ubiti, da je... Ma nije ni rekla tako, ona je rekla da su se Brajan i Jana svađali zbog dece, jer Jana htjela da odvede decu u Washington da budu sa njom. Brajan nije mogao zbog nanogice koju je nosio. On nije mogao da napusti Massachusetts dok ta kazna ne istekne. Ali tu je i prodaja kuće, stana, kuću koju je zapalio. Navodno je ona, tako pišu mediji, da li je to njihova zajednička imovina ili nije, ne znam, ali ona je prodala tu nekretninu koju je dugo i nameravala da proda. Novac je već bio deponovan na njenu... Brajanova ime. Na Brajanovo ime, jel? Tu je problem bio. A zašto je zapalio? Molim? A ko je on zapalio? Ne znam. Ne znamo ko je zapalio. Možda i on. Ko? Zato što je pravio na njegovo ime, uzeo para njena kuća. Da, to sad... Sve su to znakovi pitanja. Ne, ko zna šta će to da... Najveći znak pitanja. Da li je taj čovjek normalan? On je od rođenja psihopatska ličnost. A mislite da to što je psihopatska ličnost njemu može da bude veliko olakšanje na suđenju? Čekaj, on završao u bolnici, a ne... On bi bio upućen na čuvanje i lečenje u ustanovi zdravstvenog tipa. Gde nema mere koliko to traje. To traje dok izlečenja. Može godinu, a može i doživotno. Kao što sam ja u Zabeli, u zatvorskoj bolnici, video ovog zlikovca iz Jabukovca koji je napravio masovno ubistvo. On nije svestan šta je uradio. Da. On je na lekovima, on čak ne zna ni kako se zove. On je mnogo koštao državu. Takvi je poremećen. Jer on je, dok je još nešto govorio da je producent crne magije, da je vlaške magije. Nije, pa nije. Kažete, košta državu, mislim, naravno, nije on čovjek kriv što je poremećen psihički i mora da... Niko od nas ne zna kada ćemo poludati. Ali ovo su zločine i strasti. I Jovana Marjanović i ovaj slučaj. To su zločine i strasti. A koji je motiv obračuna klana Velje Nevolje sa lokalom Bake Praseta koji je spaljen, bačen je neki molotovljev koktel pre neku noć? Šef mafije iz zatvora naredio zločin da se Baki Prasetu demolira lokal, prestao da šalje novac njegovoj frakciji i futbolskoj princiji. Jasno. Pazite, ja to mogu da kažem iz prve ruke, s obzirom da sam ja stric Marka Miljkovića, razumete? Ja znam sve što... Dobro je da priznaješ. Stric ili ujak? Ne. Ujak ili stric? Prešao sam da sam u stricu. Bio je u zabludi, kaže... Počeo dede bio prvo, pa onda... Šta prvo, deda, pa stric, pa uja. Niste ni vi krivi što ste mu stric. Nisam ja što sam mu stric, ja ne biram rođake. Tu je čisto reketiranje bilo u pitanje. Čekaj, oni su reketirali celu Srbiju. Celu Srbiju. Evo, Ljilja, osjećaš se, bili smo u nekog društva kada oni po obodima Beograda vide gradiće neka kuća i ovaj kaže dođeš mi 3 stana. A ako ne, on će da dignu vazda u kuću. Oni su uzimali sve šta su hteli po celom Beogradu. Od lokala gde su... Kao Belivuk? Da. Jer oni preko advokata imaju kontakt sa spoljnim svetom. Razumete? S kim god hoće. Oni to plaćaju. Ne mogu sa svakim. Mene ne mogu da plate da ja idem da ugovaram nešto s kriminalcem da nešto zapali. Jer te pare kod mene ne postoje, razumete? Ali mogu da nađu nekog advokata, jadnika koji nema posao, koji nema pare, koji će za 50.000 evra da zapali Srbiju ako treba, razumete, a ne kuću nečiju, razumete? A taj neko je bogat i nije htio da im da rekne. A njima fali para sad. Njima fale para. Jer treba neko da im izdržava porodice, razumete? Ne njih, samo Belji i ovome Marku, nego ima njih 17 još u zatvoru. Ali, Ljilja, ti ideš i na suđenja, kao što si išla na suđenja i onim ranijim mafijaškim grupama kojima je suđeno, oni, tu nema nikakvih emocija. Oni govore kao da je to posao, kao da su zaposleni, ne znam, kavači, oni, ali najviše nastupaju kao državni službenici, kao da su oni u ime nečega to radili. Čak su izmišljali ovi Šilarove, kad su uhapšeni u Parizu, oni su rekli da je to profesionalni posao droga, da bi se u Srbiji posle pobede nad Milomirom isplaćivale plate i penzije. To pričaju i Surčinci. Da, su oni neki važni državni ljudi. Jeste, normalno. A šta je pitanje vas? E sad, šta oni pričaju? Znači, nema tu nikakvih emocija, strasti. Oni ubijaju sve redom. Pazi, Maliću, čovjek koji je spreman da ubija i koji ide da ubija. On nema nikakav osjećaj. Ide sa predumišljem. Ne možemo mi od njega tražiti da on ima ni emocije, nema ni empatije. Bilo prema kome. On je spreman da ubije rođenog oca i majku. Čekaj, ti kad oni pričaju o tim ubistima... Ali malo se razlikuje, čini mi se, ova grupa od nekih prethodnih kriminalnih grupa kojima se sudilo. Pa prije svega zato što su, znači to je generacija, to smo i prošli put kod vas pričali, vi ste odlično rekli da su oni deca poražene Srbije. Tako su rasli u tom okruženju, 90-ih su rođeni, kad su vjerojatno masa njihovih roditelja ostala bez posla, tranzicija. Pa priča o Velji Nevolji, on dečak dolaze izvrštaj da im uzmu kuću, on diže u vazduh. Drugo, oni su deca modernih tehnologija, informacijonih tehnologija, dakle, za razliku od prethodnih kriminalnih grupa koje su imale svoje vođe, kojima su se svi klanjali. Pištolj, pajser i to. Da, klanjali su i sve ovdje. Dakle, drugačiji je psihološki profil, ja mislim... Čekaj, ovo je high-tech mafija. Da, high-tech mafija. I ovaj glavni high-tech stručnjak je svedok saradnik. On je njima obezbedio Sky telefone. Da, i kad Lalić priča, to izgleda kao da ne znate... I naš rođeni sestrić našeg velikog funkcionera. Pa to sve rodbina, ovi stric, ovaj... Da, to može. Ne, to oni su u srostu sa važnim ljudima u državi. Jeste, ovo je istina. Srđan je rođeni sestrić našeg velikog funkcionera. Ambasadora, jedno od najvažnijih zemalja. Upravo tako. E sad, kad pričaju? Da ne znate da je suđenje... Kako bi tebi izgledalo? Da je to neka igrica. Da je to video igrica. A da nisu to mrtvi, da nisu odsečene glave, da nisu samo evena tela. Gde se prelaze nivoji. I on je lepo živeo, Srđan. I kao IT stručnjak, on bi sad imao 3-4 hiljada platu. Ja idem u posvepanom džemperu, razumete? A on je bio zaposlen u FZO. On je radio u državnim poslovima. I to imao dobru platu, razumete, da? To je strašno. Zahvaljujući UN. On je radio na digitalizaciji Srbije. Upravo tako. Ili mafije. Upravo tako. Da li može tu da se... Ali dokle se ide u raščišćavanju takvih klana? Obično se stane. Moje iskustvo kaže da se nigde nije otišlo od Zemunskog klana pa evo do Belivuka. Ni Šarića, ni... Uhapšeni su samo ljudi koji su to radili, ali nigde se nije otišlo dalje u organizovani kriminal, u njihovu spregu sa državnim strukturama. Možda neki policajac će da strada, neki inspektor. Neki šef odseka i evo sad je osuđen 2 godine. Zamenik načelnika Lupoka. To je najveća kazna koja je dobijena. Mada po meni ispod 10 godina nijedan ne može da dobije, ali dobro, za odavanje državne tajne. Da, ali sve to treba onda prekvalifikovati delo. Onima se svima sudi za pokušaj trgovine uticaja. Na licu mesta. Policija je odradila posao i predala krivične prijave tužilaštvu. Policija ne možeš ništa da radi tu. Tužilaštvo ne radi. U vezi prisluškivanja predsjednika države. Razumete? 100% je pripreman atentat kod njega na ženičkoj stanici. Treba je da bude ubijen Aleksandar Vučić. To je njima propalo i to je njima žao. Što im to nije uspelo. Da im je to uspelo, njima ne je bilo žao što su zato. A ko je onda, ko je tu najveći krivac? Ko? U istragama. Po meni ovdje tužila su Anđelka, ne Anđelka, nego Zagorka Dolovac, ona ne radi svoj posao. Ona se ne meša u svoj posao. Sve to, obično se kaže da postoji politička volja i ne postoji. Samo prosleđuju, već stignu napisane od nekih ljudi koji za to plaćaju. Da u Crnoj Gori postoji politička volja. Ne bih rekao. Na primjer, u obračunu sa organizovanim kriminalom. Odnosno, nije to politička volja Crne Gore, nego je stranih službi koja je to stvorila. Ali za razliku od Crne Gore mi imamo Vučića, nemamo Đukanovića, kome se može naređivati. Ali evo, mi imamo slučaj, recimo, kad su trebali za ubistvo Đinđića da budu uhapšeni neki važni državni funkcioneri. Američka ambasada je zabranjiva ko i određivala ili engleska obaveštena služba, ko može da bude uhapšen, ko ne može. Normalno. Čekajte, piše Srpski telegram. Jer su oni sastavili vladu i ne mogu da hapse svoje ljude. Ali... Čekajte, evo ga. Šta je to? Aha, Milo prao pare za Koza Nostru. Uhapšeni boss mafije sarađivao sa Đukanovićem. Normalno. Istražitelji otkrili da je više od 20 miliona krvavih evra završilo u banci crnogorskog predsjednika. Mafijaši platili da dobije izbore. Ali evo, taj diabolik je gostovao u nekoj diplomatskoj misiji u Surčinu, evo, neki su ga vidjeli. Ima fakultet, taj čovjek ne znam šta nema. Da. A vidjeli kako kad su ga uhapsili, vidjeli smo snimak juče kad ga izvode iz te privatne klinike u Palermu gde se reči od raka... Pluća. Ja mislim da je njemu došao kraj i da je zato je njemu došao. Ali ovi karabinjeri koji su ga hapsili, oni su tako... pažljivo sa njim, s poštovanjem su mu stavljali... Mislim da ga čak i ženska držala za ruke. E pa dobro, to sad. Šta hoćete tu na nekako? Ali gledaj, dok mi znamo ovo povezano sa našim političarima, ali svi ti veliki kriminalci kod nas su deo neke svetske mafije. Ili regionalne, gdje je i Hrvatska, Slovenija, Slovačka. Evo vidimo da je centar i Kavačkog i Škaljarskog u Turskoj. Pa govori se da, eto, iza heroina stoji CIA, iza kokaina stoji FSB, KGB. Da su to svetske planetarne sile. I sad, dokle će oni da puste da se to istražuje? Oni se svi mešaju ove istrage, i u Podgorici, i u Beogradu, i službe. Ko se mešaju? A te velike strane službe. Tvrdim da u Beogradu ne. Imaju oni ljude, sveto, nemoj tako. Tvrdim to zato, od kad je došao viši tužioc, novi, Stefanović Nenad. Dobro. Mislim da nijedan stranac, od ambasadora pa do portira, ne može da uđe kod njega u kancelariju, a ne nešto da mu naredi. Ništa to, sve to ne znači. Čitao si depeše Wikileaksa, da je pravosuđe ovdje, posle 5. oktobra, pravljeno iz ambasade. Oni imaju infrastrukturu i oni više slušaju telefone nekih ambasada nego Vučić. Jeste, to je tačno. I Vučić kad bi krenuo ne bi mogao da im naredi. Ali sad to nije slučaj. Što mi zna, Veska Milića, našlika beogradska policija, može nekad da utiče. Može, ali se podmeću dokazi. Dobro, ako je sve to tako, zašto se ovdje konačno onda ne obračuna država sa ljudima iz državnih struktura koji su bili deo kriminala? Nema dokaza, nema dosta dovoljno dokaza. Zašto nema dokaza? Ne znam zašto. Ko je sklonio dokaza? Ne znam. Evo, slušamo i kod ubistva Miše Mjjanovića, nema dokaza. Nema dokaza. Zna se. Dobro, nema dokaza, a odemo... Ja mislim da je njegov ubica ubijen. Ali mi ništa nema dokaza. Ali ne možemo tako govoriti. Nema dokaza. Nema dokaza. Za neke ima dokaza, za neke nema. Ali Ljiljo, nema dokaza, negde prestaju dokazi, a odem u prvi kafić i za svako ubistvo posljednjih 30 godina ima dokaz. Imamo u onom prisluškivanom razboru koji su radili Hrvati uz pomoć CIA, Slobodana Miloševića, gde on razgovara sa svojim sinom Markom Miloševićem. I bilo je neko stravično ubistvo i kaže, šta radi tvoja policija? Kaže sin ocu, Slobodanu Miloševiću. Šta radi tvoja policija? Nema dokaza. Milošević je teo da se obračuna sa kriminalom. Kaže, ne možete nađite ni jedan dokaz, a ja odem u kafić sa Lilom, to je jedna od legendi Beograda. Nije, Radonić nije? Ne, Lila, čuveni, koji je bio prijatelj i porodice Milošević. I meni Lila odmah iste večeri kaže ko je koga ubio i po čijem nalogu. Često i sada mi to imamo. Imamo, mislim, ta priča da nema dokaza. To nije dokaz na sudu. Ona sudu, kad bi se pozvao, on bi rekao ne znam. Ali sve to, molim vas, evo, konkretno u slučaju Miše Mjjanovića, pa on je bio pod tajnom pratnjom policije. Znam, Marić, ja sam sa Mišom zajedno gostao u Vučevici prvo. Bilo je, bilo. Znači, on je ubijen faktički u prisustvu države. Atentat na Vuka Draškovića u prisustvu države uz pomoć države. Isto kao Čuruvija. Ja se bojim da će slučaj Miše Mjjanovića... Jer Miša Mjjanović ima obezbeđenje. Njega je državna policija, naš republički mu, pratio do ulaza u zgradu. Pa o tome se radi. I nema dokaza. Pa oni su napustili. I kad su oni napustili... Čim oni napuste, egzekucija se izvodi. Gde su otišli? Kao u slučaju Čuruvije. Pa smo čekali 15 godina. Čim se povuče... On je došao do zgrade. Praćenje, onda se daje mig da se izvrši. Znamo, kako onda možemo da pričamo da nema dokaza? Da li je ušao u zgradu? Ne, ja mislim... Kako nema dokaza? Sve to. Znači, to je sve planirano. Ja bih onda rekla da su se oni dogovorili čija nadležnost gde prestaje. Da su advokati krivi za sve. I u ovom slučaju uhapšen je i njihov glavni advokat. On se meni javljao da sam ja njega uvredio, jer sam rekao da su advokati savjetovali nema tela, nema dela. Mada je to klasična priča koja se priča. Nije, ali evo, advokati su prvi put bili pod sumnjom u vreme Sablje, u vreme posle ubistva Đinđića, kad su tada advokati neki bili pokapšeni. A niste vi advokati bili zaštićeni. Jer vi ste kao konsiljere mafije. Mnogi od tvojih kolega. Ima i toga. Ja sam rekao Dejanu, bivšem advokatu Velje i Marka. I Šarićevo. I Šarića, jeste. To je po meni bio jedan častan čovjek. Častan advokat. Dugo bio advokat. Ima ženu, ima sina, čerku. Njegova rođena sestra... Branio je najčuvenije proces. Jeste, njegova rođena sestra je advokat Olivera Đorđević, razumete i tako. Znači, ja njega pitam, je li bre Veljo, ti Dejan, deki... Čekaj, ti tako s Veljom Nevolja? Kim si ti razgovarao s Veljom Nevolja? Čekaj, ti si... I on je konsiljer. Šta mešaš? Pozdravio ga Freud. Je li bre Veljo? Stano smo u kontaktu. Čekaj, on priča... Čekaj, on Velja Miljković. Tek je sad priznao. Brka pojmove. Brkaš pojmove. I ja njemu kažem, je li bre, što si rekao bre Marko Miljkoviću da to izbaci kod javnog tužioca i sudije da sam mu ja deda, tada je bilo, i da sam ja po njegovoj molbi. Da si ti bio veza sa vas. On je meni napisao pismo, donesi ti jedan put kad god hoćeš. On, Velja, Marko Miljković. Šta kažu? Dragi deda. Znam. Pa daj, idemo odmah po pismu. Čekaj, da neće biti uhapšen poslije ove emisije. Ne, on je narodni poslanik. On je deda. Ne može da bude uhapšen. Policija je pregledala to pismo kao svako pismo iz zatvora, sad ću reći, i odobrila da mi se preda. Dragi deda, zarez, mislim, naši pismeni čovjek, kaže, krv nije voda. Kaže, obraćam ti se da mi pomogaš. Nemoj i ti... da završiš u mutnoj vodi plivajući, jer se Draksić da kaže ovaj drugi, kaže u neistinama. Sve će, kaže, to doći na svoje, ja ću reći sve što znam, a tada će mnogi otići u zatvor. Tako piše. Tako piše. Tvoj unuk, Marko Miljković, donesu je prvi put kad budem došao ovdje, donešto pismo. Ovo je obrt. Ovo je neočekivani obrt. Totalno. Dibidus. Pa potpuno okreće stvar. I na koverti piše advokat Svetozar Vujačić, moje ime i prezime, znači adresa moja i od policije pečet. Ne, pošto on šalje iz zatvora, on mora policija da odobri. Da je dozvoljeno da mi se uruči, jer to policija pregleda. I on kad je dao iskaz, prosim ja imao uvidu njegov iskaz, tužiocu, to je zvanično, znači, i istražnom sudiji. I ja sam tražio da dam iskaz u svojstvu građanina. On kaže da mi je deda, da me poznaje, da je bio na mojoj svadbi, jako vam rođen 9 godina posle moje svadbe. Ali su bili njegovi roditelji na vašoj svadbi? Ili vi na svadbi? Ne. Jedina veza s njim eventualno bi mogla da bude što je njegova žena se preziva Vujačić. Pa na osnovu toga je on i iskonstruisao vaš rodosud. Po meni uz pomoć ovoga dekija, advokata. Neće ga pitao ti zašto je od tebe? Ne, kaže on nema veze. Jes, normalno se ga pitao. Šta ti kaže? Nema veze s tim svetom. Nije on mogao to da izmisli. I on daje izjavu da je jedne noći usplavu gotik. Ja nisam znao gdje se isplavu gotik dok onaj Hrvat nije. Mati Periš, prošlo. Jeste, odatle izašao i udavio se U 12 sati ja sam organizovao sastanak sa Vulinom i njim. I otišli smo u Ritopek. S kojim njim? Sa Markom Miljkovićem. On je bio na slobodi tada još. I otišli smo u Ritopek. Tražili smo od njega da nam nađe jedan stan, štek. Štek stan u njihovom žargonu znači stan za iznajmljivanje, za sakrivanje para, pištolja, puški i tako dalje. I on je nama našao štek stan u Ritopeku, gde smo mi te iste noći iz kola s kojima je Vulin došao u Gotik, ne mojim kolima, nego u Vulinovim, ne Vulinovim, nego Ministarstvo unutrašnjih poslova, i izvadili dosta oružja i stavili u taj štek stan. On je dao nama ključeve, rekao da... A gdje je to zabeleženo? U Ritopeku. Ne, gdje je to zabeleženo? U policiji i u tužilaštvu. Čekaj, on još to nije rekao na suđenju. Nije, na suđenju još to nije rekao. I ja sam, pošto sam bio upoznan s tom izjavom, a i Nova S i N1 su ceo dan vrtila tu izjavu i pokazivali moju sliku, Veljinu, Marko, deda, života. Ja bio nišao na suđenju. zove me žena, deca, poludeli bili, razumiješ i tako dalje. I ja zovem Pušića. Sve je istina. Pušić je general, načelnik kliničke policije MUP-a Srbije. Bio? Ja, bio, ja je bio. I ja sam bio savjetnik tada Vulina. Bio? Ja, bio sam savjetnik Vulina. Zvanično, razumiješ? Dobro. I rekao, ja hoću da dam ovaj predao, mada to običan smrtnik ne može, možda da je u gradsku policiju da je izjave. Ja sam teo tu da dam, jer je tu predmet. Rekao, daje ovaj da dam ja izjavu u svojstvu građana. Imam pravo. I dao sam izjavu. Ja tog čovjeka niti znam, niti vidim. I onda inspektor koji je pitao mene, kaže, da ste vi bili nekad kod njega kući i da li on bio kod vas kući? I ako znate šta, moram da vam kažem da vam je pitanje nezgrapno. Kako ja mogu da budem kod nekog kući ili on kod mene kući ako ja tog čovjeka ne poznajem? Mislim, glupavo pitanje. Nisam hteo da kažem glupavo, ali jeste glupavo. I ja sam potpisao, imam i to, da sam ja u pristupu Pušića i tom inspektoru dao tu izjavu. Prvi put kad budem došao ovde, sad ću mene zove danas u 12. Doneću ti i pismo i moju izjavu. Pratiš suđenje, zaštićeni svedoci počeli su da potvrđuju priče do kojih se već došlo preko Sky telefona. Svi će potvrditi. Ali oni su osporavali Sky telefone, kao to su photoshopirane slike, montaža. Dobro, ali evo... Čekaj, jeste vi mogli u sudici da vidite... Nije još počelo izvođenje tih dokaza, nije u toj fazi, dakle. E sad oni govore da u nekim zemljama su pali dokaze preko Sky telefona. Ali ne zbog toga što ne važi. Šta je po meni suština... Ono što je do sad najinteresantnije, to je što je Lalić potvrdio da su oni fingirali jedno ubistvo preko Skaja. Dakle, on je rekao da su išli da kupe veštačku krv, on je išao da kupi, da su fingirali, mislim, ovoga Milija Brašnjovića. I onda su te slike lažnog ubistva, navodno su ga likvidirali, napravili su raku gdje je on kao pao, pucali su, sve je bilo lažno i sa tom lažnom slikom su ucenjivali Škaljarci, odnosno slali su... Da, kompromitio je druga. Dakle, on je pokušao... Može jedna takva da ospori sve druge slike. A Miljković je rekao da očekuju da se neko pojavi od živih na sudu, da potvrdi da nije mrtav. Jer oni su rekli, ko zna gde su ti ljudi, da li u Latinskoj Americi, u Peru, u Kolumbiji. Mada, samo da dodam, Sky telefon, nisu oni odlučujući dokaz u ovom predmetu. Razumete? Ovdje ima toliko dokaza materijalnih i izjava svedoka da i bez Skyja telefona prvih 5 dobija doživotno robiju. Nastavit ćemo da... A je DNK analiza krvi je dokazala nešto? Pa vidjet ćemo na sudu šta je. Pronađeno je 14 uzoraka DNK, 14 osoba u Ritopeku. Dobro, hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra.